Dobar dan, dragi moji, i dobro mi došli. Danas ću vam pokazati kako da napravite domaće jufke za pitu, baš onako kako su radile naše majke i nane. Jedan od najukusnijih dijelova pite jeste onaj mali dio koji se pekao na ringli ili na plati šporeta. Pa da počnemo. U zdjelu sa brašnom dodamo sol, malo izmiješamo, dodamo 2 kašike ulja i mlaku vodu. Mijesimo oko 4 do 5 minuta dok se svi sastojci ne sjedinu. Tijesto je gotovo kada se tijesto odvoji od zdjele i ruke. Tijesto premažimo sa malo ulja i ostavimo na toplom da odstoji oko pola sata. Nakon što je tijesto odstojalo, podijelimo ga na 2 dijela i svaki formiramo u lopticu. Premažemo ga sa malo ulja i ostavimo da se još malo odmori. Za to vrijeme pripremamo fil. Očistimo 2 srednje glavice luka, sitno isjeckamo ili sameljimo u blenderu. Ja sam za ovaj burek koristila pileća prsa, a vi možete koristiti bilo koje drugo meso. Pileća prsa sam prvo isjeckala na kockice i nakon što sam samljala luk, u blenderu sam samljala i meso. Vi ako volite možete meso samo sitno isjeckati. U fil dodate sol, mješavinu začina ili vegetu, crvenu slatku mljevenu papriku i biber. Pošto bijelo meso ne sadrži masnoću, dodala sam i malo ulja. Na kraju sam dodala i vodu jer voda mesu daje mekoću. Sada razvlačimo jufke. Površinu pospijemo sa malo brašna, jufku malo rastanjimo i pospijemo brašnom. Tijesto valjamo klagijom od sredine prema krajevima, lagano pritiskajući. Tijesto razvlačimo dalje tako što klagiju stavimo malo ukuso preko tijesta, tijesto narulamo na oklagiju ispravimo prema sebi i rulamo naprijed. Tijesto povremeno posipamo brašnom, rasporedimo dlanovima po jufki, da nam se jufka ne bi zalijepila za oklagiju. Ponavljamo postupak toliko puta dok pod rukama ne osjetimo da oklagija više nema pritisak na tijesto. Ovim načinom ćete postići da vam jufka što manje ili čak nikako ne popuca. Pošto su u današnje vrijeme brašna veoma kvalitetna, ono što je najbitnije kod jufke jeste da i prilikom zakuhavanja što duže mijesite da pusti gluten.
Ukoliko posjedujete mikser, onda je još bolje jer on jače i bolje umijesi tijesto. I to je sva tajna za pripremu dobre jufke. Kada smo dovoljno razvukli tijesto sa oklagijom, jufku prelijemo sa malo ulja i preklapanjem jufke rasporedimo ulje na čitavu jufku. Sada ću vam pokazati kako da razvlačite tijesto. Tijesto vučete prema sebi samo toliko dok ne osjetite otpor da tijesto želi da se vrati. Dlanove stavite ispod tijesta, palcem pridržavate tijesto i vučete lagano prema sebi. Ne koristite ostale prste. Uvijek razvlačite jufku po sekcijama. Nemojte odjednom pokušati je razvući do kraja jer će vam na taj način jufka pući. Razvucite jedan dio, ostavite i dok dođete opet do tog dijela on će se dovoljno odmoriti da će se lako razvući. Kada dovoljno razvučemo okolo jufku, onda razvlačimo sredinu. Lagano dlanove stavimo ispod jufke i samo dlanove lagano vučemo prema sebi. Jufka će se sama razvlačiti u onom pravcu gdje vučemo dlanove. Sredinu jufke vučemo dlanovima, a ne prstima. Sada filujemo jufku. Ja fil ravnomjerno rasporedim oko 15 do 20 cm od krajeva. Na taj način fil mi bude u svakom sloju jufke. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja, ostavite mi pitanje u komentaru, a ja ću vam u najkraćem roku odgovoriti. Ukoliko želite, možete me zapratiti i na Instagramu pod istim nazivom. Kada smo nanijeli fil, krajeve jufke prebacimo preko fila, tek toliko da lagano možemo zarolati tijesto. Kada tijesto rolamo, lagano ga vučemo prema sebi, tako da još malo sredinu razvučemo. Preko sredine pospimo još malo fila. Da završite prvu jufku, uključite rernu na 200 stepeni Celzijusa. Iskružimo sredinu nožem. Slobodimo prostor tako što urolamo ostatak tijesta. I na kraju zarolamo i sredinu. Tepsiju premažemo sa malo ulja. I redamo tijesto po želji. Ja sam ovoga puta pravila male zvrkove pite. U jednu zdjelu sam nasula oko 50 ml ulja i svaki zvrk pite sam ravnomjerno premazala. Ovo je onaj mali najslađi dio što se peče na ringli. U ovoj tepsiji se nalazi količina od 2 jufke koje sam zakuhala.
Pitu pečemo oko 40-45 minuta dok lijepo ne porudi. Za to vrijeme pripremimo zaljev. U šerpicu sipamo ostatak ulja, ako nam je ostalo dodamo maslac, vegetu i stavimo da prokuha. Pečenu pitu ravnomjerno poškropimo zaljevom i vratimo u vruću rernu minutu do 2. Hvala vam na gledanju.